Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti Slavonske televizije. Na današnji dan prije 33 godine u Vinkovcima je ustrojena jedna od najelitnijih postrojbi Hrvatske vojske, treća mehanizirana gardijska brigada. Za rođendan legendarnih kuna svoje vrata za javnost otvorila je vojarna ove postrojbe u Đakovu, a građani su imali prigodu vidjeti čime sve danas raspolaže moderna Hrvatska vojska. Od prvih dana ratnih sukoba Domovinskog rata, Vinkovaca, Vukovara i Baranje do akcija Bljesak i Oluja. Treća gardijska brigada dala je svoj doprinos na gotovo svim ratištima, gdje su unatoč slaboj opremljenosti koja je tada bila pravilo, a ne iznimka za mladu hrvatsku vojsku, stekli i reputaciju elitne postrojbe. Svi početci su bili teški, tako i za nas. Nenadani Domovinski rat, niko se nije pripremao za to. U ono vrijeme raspolagali smo što smo imali, što smo uspjeli nabaviti iz raznih vojarni, napuštanje takozvane JNA i ostalo. Znači, ono što je ključno u ono vrijeme bilo, je bila ona naša požrtvovnost, naše domoljublje, naša složnost. Svi smo bili jedni za druge, svi za jedno, za našu domovinu. Kroz brigadu je prošlo oko 10.000 pripadnika, njih 369 je poginulo, 1088 ih je ranjeno, a 17 ih se još uvijek smatra nestalima. Brigada je raspuštena 2003. godine, a njena je slijednica danas gardijska oklopno-mehanizirana brigada, čija tenkovska bojna nosi nadimak i oznaku nekadašnje 3. brigade. Moderna je to postrojba koja je u okviru Hrvatske vojske i dio NATO-a, a dio svoje opreme i naoružanja danas su pokazali i građanima Đakova. Danas smo za naše sugrađane ovdje u Đakovu organizirali dane otvoreni vrata, taktičko-tehnički zbor sa svim onim sredstvima koja posjedujemo ovdje u vojarni i na kojima se svakodnevno uvježbavamo. Kao prvo, najzanimljivije uvijek svima, posebno djeci, je tenk M84, zatim imamo borbeno vozilo pješaštva, bov polo, izvidničko vozilo, lov MITV, vozila vojne policije te veliki broj pješačkog naoružanja. Dan otvorenih vrata posjetili su učenici đakovačkih škola, mališani iz vrtića, ali i brojne obitelji, a mogli su među ostalim doznati kako je to biti u tenku ili oklopnom transporteru, vidjeti koliko je teška vojna puška ili obojati lice maskirnim bojama. A jako mi se sviđa, baš je zanimljiv. Šta si još možda vidjela? Pa svašta. Puno tenkova, kombija. Vojnici su me obojali ovako. Najviše mi se sviđa tenk M84. Pogledao sam svašta. Tenkovi mi se sviđaju, sve je lijepo. Vidimo da si obučen kao vojnik, jel ti možda želiš biti vojnik kada odrasteš? Da. Želim biti vojnik. I stvarno mi je lijepo ovdje. Ovdje je super. Radimo pri MUP-u, pa onda eto, dovezu smo malo maloga da vidi kako je to tenkovi i ostalo što inače po kući voza, autiće i kamioni, tenkiće i tako. Jeste vidjeli nešto što vam se sviđa? A što kažu, odradio sam ja svoj kad je bilo 2007. ročnu vojsku, pa tako da uvijek je bilo zanimljivo. Zato jesmo ostali u ovome, u plavoj strani, nismo zelene, ali u plavoj jesmo. Središnje obilježavanje obljetnice ustroja legendarne 3. gardijske brigade Kune održano je danas u Novoj Gradišci. Sada vas vodimo na Akademiju za umjetnost i kulturu, na kojoj se od nedjelje održavaju dani medijske pismenosti u sklopu istoimenog događaja na nacionalnoj razini, a kojemu je cilj stvaranje prilika za što veće medijsko obrazovanje građana. Na Osječkoj akademiji na programu su predavanja, radionice, izložbe, projekcije filmova i video uradaka, tematske studentske radijske emisije, kviz znanja i drugi sadržaj. Poseban je naglasak ponovno stavljen na studente. Žuti tisak je danas sve više prisutan u medijima jer su takve vijesti najčitanije. Jednostavno su se novine okrenule tom načinu pisanja jer se takve vijesti najviše čitaju. Žuti tisak, istraživačko novinarstvo i drugi medijski pojmovi našli su se na ovim posterima i prezentacijama koje su pripremili studenti Osječke akademije za umjetnost i kulturu. Dio je to programa Dana medijske pismenosti, namijenjenih prvenstveno budućim medijskim djelatnicima. Kako medije danas vidim, posebice zbog utjecaja društvenih mreža i sve onak bržeg čitanja medija i slično samo naslova, vidim kao
zapravo sve manju tu provjeru informacija, činjenica i izvora, zbog čega se zapravo gubi taj neki smisao medija i informiranja građana. Dok je promjena izazvana dodatnim otvaranjem umova i tržišta najnovijim načinima širenja informacija, većini ljudi bila nešto novo nakon poznavanja prijašnje hijerarhije, mladi koji danas studiraju praktički su se rodili u takvo stanje. Antonio smatra da njegova generacija ne razmišlja previše o tome. Nekak si sami zapravo biramo vijesti koje želimo čitati. Ono na što bih htio skrenuti pažnje zapravo na provjeru tih informacija, su li one zapravo dezinformacije, misinformacije ili male informacije, što dosta naše generacije ne radi, nego ono sve pročitaju i niko ne uzima ništa zapravo sa rezervom i na sve se gleda kao na istinu, ili opet ima neka krajnost gdje se gleda kao na ono da nije istina. Činjenice su jedno i bez njih je nemoguće postići kredibilnost, ali istina je vrlo kompleksna i često sadrži oprečna gledišta na istu stvar. Bez medijske pismenosti budućim generacijama teško će biti navigirati kroz polariziranu medijsku scenu, kao i algoritme koji korisnika hrane onim što želi vidjeti. Koordinator Dana medijske pismenosti i novinar s dugogodišnjim stažem Tomislav Levak kaže kako studentima uvijek pokušava prikazati što realniju situaciju. Makar ona često nije ružičasta. Objašnjavamo im što je sloboda medija, s druge strane što je sloboda govora, ali opet i govor mržnje, koje su to nekakve granice. Objašnjavamo im koliko je danas zapostavljeno, nažalost, istraživačko novinarstvo i koliko je na snazi priopćajno copy-paste novinarstvo, premda ima naravno časnih iznimki, i objašnjavamo im gdje pronaći provjerene izvore informacija, na što se fokusirati, kako izbjeći dezinformacija, kako izbjeći lažne vijesti. To je nekakav naš fokus u ovom medijskom dijelu obrazovanja. Dani medijske pismenosti AUKOS-a održavaju se 7 godina, a ove godine fokus je bio na studentska postignuća. A u sklopu Dana medijske pismenosti sinoć je na Trgu slobode postavljena i umjetničko-prostorna instalacija Javno na temu javnog govora i medija. Postavilo je studenti druge godine diplomskog studija dizajn za kazalište, film i televiziju s odsjeka za kreativne tehnologije s namjerom propitivanja slobode govora. Ograđena govornica s mikrofonima sinoć nije bila postavljena za u ovo doba godine popularne političke skupove. Studenti Akademije za umjetnost i kulturu ovu su umjetničko-prostornu instalaciju opisali kao propitivanje slobode govora. Što zapravo to nama predstavlja, koliko mi imamo slobode, i pošto vidite u ovim ogradama i ovim svjetlima je postavljeno pitanje je li možemo doći do te slobode i koliko je zapravo ograničeno to. I ako se i prođe kroz te prepreke, na mikrofonima nisu spojeni kablovi. Kada govornik govori u zvučnike, ne može govoriti ljudima, tako da tehnički govori u ništa. Što simbolizira cenzuru? Jer, kako kažu ovi studenti, čak i ako se dođe do situacije u kojoj netko može javno govoriti, upitno je koliko toga će doći do željene publike. I to bi se trebali zapravo pitati svi ljudi koji prolaze, prolaznici, da razmisle o tome i da vide je li ta sloboda zapravo tu kod njih. Instalaciju su postavili studenti druge godine diplomskog studija dizajn za kazalište, film i televiziju s odsjeka za kreativne tehnologije Akademije za umjetnost i kulturu. Već nekoliko godina brojni osječki rekreativci svoju ljubav prema prirodi i trčanju dijele i sa svojim četveronožnim kućnim ljubimcima. Sve najme popularnija disciplina kanikros, utrka u kojoj sudjeluju psi i njihovi vlasnici. A 5. svibnja Osijek će biti i domaćin 3. kola Prince kanikros Trail Lige. Kanikros relativno je nova sportska disciplina u kojoj se zajedno s njihovim vlasnicima natječu i psi. Potekla je iz sjevernijih zemalja u kojima tijekom zime psi sudjeluju u utrkama saonica i zaprega, a kanikros im služi za rekreaciju i održavanje kondicije tijekom toplijih mjeseci. Kanikros se proširio i diljem svijeta, a otvoren je i za sve pasmine. Nije važno da li se radi o psu koji ima rodovnik ili nema rodovnik, ono što je, da li je pas velik ili je pas mal. Znači, važno je da je pas stariji od godinu dana, znači da se ne radi o štencu. I važno je da pas nema običan povodac i nema običnu ogrlicu, već mora imati oprsnicu i
bungee povodnik koji će omogućiti kretanje psa u sinergiji sa svojim voditeljem. I to je jedino zapravo što je važno. Sve više poklonika Canicross imaju u Hrvatskoj, pa tako i u Osijeku, čije će kinološko društvo 5. svibnja biti domaćin trećeg kola Prince Canicross Trail Lige. Ova će utrka povesti sudionike kako one dvonožne, tako i četveronožne, kroz dijelove grada na Dravi koji najviše obiluju prirodnim ljepotama. Radi se o jednoj relativno jednostavnoj kružnoj stazi koja je duljina 6,2 km, kreće od i završava zapravo na terenu kinološkog društva Osijek. Pozivamo zapravo sve zainteresirane, imali psa, ne imali psa, da nam se pridruže i da sudjeluju u ovoj jednoj jako lijepoj manifestaciji. Na ovoj utrci ne mora se čak ni trčati, već se može tek prošetati, a u revijalnom dijelu natjecanja sudjelovati mogu čak i trkači koji nemaju pse. U kinološkom društvu pozivaju se građane da poprate utrku, a ukoliko se pronađu u Canicrossu, tamo će moći dobiti sve potrebne informacije kako bi se mogli početi baviti ovom zanimljivom disciplinom. Hrvatsko obrtničko, pjevačko i glazbeno društvo Zrinski obilježava 128 godina postojanja. Rođendan su obilježili kako drugačije nego pjesmom. Nakon večernje mise, iznenađenje i pjesma ispred Osječke konkatedrale Svetih Petra i Pavla, članovi društva Zrinski zapjevali su svojim sugrađanima koji ih uvijek rado slušaju i pljeskom nagrađuju njihove nastupe, a ovaj je bio poseban, slavljenički za njihov 128. rođendan. Hrvatsko obrtničko, pjevačko i glazbeno društvo Zrinski osnovano je naime daleke 1896. godine pod nazivom Smilje. Društvo je prošlo tri rata i nekoliko naziva, ali nikada nije zanemarilo hrvatsku riječ i glazbu. Tako će nastaviti i dalje, te će svojim izvedbama uveličavati brojne događaje u gradu na Dravi. Vrijeme je za sport. Nogometaši Osijeka ostvarili su vrlo važnu pobjedu u utakmici 32. kola prvenstva Super Sport HNL-a i to četvrtu uzastopnu pobjedu u gostima. Osječani su bili uvjerljivi u Velikoj Gorici i slavili s 3-0, a sva tri gola postigao je sjajni topnik, prvi strijelac lige, Ramon Mieres. Bio je to konačno siguran i dominantan nastup Osijeka od prve minute. Pokazali su plavi u ovoj utakmici što im je cilj i kako im je pobjeda imperativ, pa su se tako hrabro i puni samopouzdanja postavili od prve minute. Ramon Mieres, posebna je priča HNL-a ove godine, zabio je tri gola i Osijek opet pogurao prema uspjehu i važnoj pobjedi koja ih ostavlja na četvrtom mjestu koje nosi Europu. Čuli smo Ramona prvi put i kako priča hrvatski. Sretan sam pobjedima. Puno hvala sa svima. I navijačima? Da, volim sa Bogu prvi, sa žena, deška, mama i tata sa Argentinije. No. Moramo primijeniti recept da igramo doma ko što igramo u gostima. Ali šalo na stranu, mislim da smo se danas nametili do prve minute, da smo imali apsolutnu kontrolu. Zabili smo gol, naravno, uvijek je pravo vrijeme, ali zaista kad zabiješ u posljednje minuti prvog poluvremena i drugog poluvremena smo otvorili dobro uz neke male korekcije. Čestito bi cijeloj momčadi, čestito bi Ramonu na hat-triku. Veliko je zadovoljstvo što imamo prvog strijelca lige u našim redovima.
nekako opet mislim da je to plod i momčadske igre i najbolje se pokazalo danas Domagoj Bukvić situacije da zaista može sam to realizirati, ispoštivao igrača u boljoj poziciji, tako da su to detalji koji me zaista vesele. Osijek ponovno nije bio kompletan i opet su prigodu dobili mladi igrači, što bi trebao biti najveći dobitak i plus ukoliko se izbori Europa kojoj Osjećani teže. Osijek je zadnjih godinu i nešto dana izgubio 8 igrača u zadnjoj liniji, samo kad pričamo o tome. Tako da odlučili smo se na ovaj put koji nije lagan, ali je pravo zadovoljstvo da igraju naši mladi dečki koji usto imaju iz kvalitetu, imaju sve češće i podršku iskusnih igrača, tako da evo, nije to lagan put, nije svima ni jasan put, niti ga svi odobravaju. Ja se apsolutno slažem da svi mi očekujemo da Osijek bude i što kvalitetniji i da bude što konkurentniji. Trener Osijeka može biti zadovoljan izvedbom svojih igrača jer Osijek je konačno odigrao bez većih grešaka i oscilacija, a izmjene su opravdale ulazak u igru, pa je sve za Osijek ispalo dobro. Lokomotiva je pobijedila Rijeku, tako da se Osijek nije uspio odvojiti na 4 boda, ali je ostao ispred njih u oči međusobnog dvoboja koji se igra u subotu na Opus Areni. Biće to prava prigoda za još jednu sjajnu atmosferu, ali konačno i važnu pobjedu Osijeka u jednoj velikoj utakmici. Odbojkaši Osječke Murse izjednačili su omjer s prvakom Mladosti na 1-1 u finalnim dvobojima za naslov prvaka. Osječani su odigrali odličnu utakmicu u dvorani Gradski vrt i nanijeli Mladosti prvi poraz u posljednjih godinu dana. Bilo je 3:1 za Mursu u setovima. Biće ovo posve neizvjesna borba u finalu između Murse i Mladosti, a to su osječki narančasti pokazali u Gradskom vrtu gdje su odigrali odlično i pokazali kako se mogu nositi s prvacima Hrvatske i kako bi ove godine finale moglo biti neizvjesno, pa možda i otići u 4 ili 5 utakmica. Prvi set nije bio dobar za domaće, Mladost je izdominirala i onda su krenuli Osječani. 25-17 pa 25-22 Mursa preokreće, pa i u četvrtom setu koji je bio većim dijelom izjednačen, Mursa pravi seriju u završnici i dolazi do velikih 3-1, posve zasluženo i izjednačuje omjer u pobjedama na 1-1. Nezaustavljivi za goste kod Osječana bili su Danilo Vuković i Ante Giljanović, koji su skupili najviše poena, no i ostali igrači su bili na najvećoj razini. I kada je tako, Mursa može pobijediti Mladostaše. I dalje je Osijeku nedostajao kapetan Busak Vidaković, a Đirlić je igrao na poziciji libera. Mursaši su izdominirali u ovoj utakmici i u svim drugim segmentima igre i u servisu i bloku, pa su radili i manje grešaka i pobjeda Osječana dugo nije bila zasluženija, ali su Mursaši poslali i poruku svima kako imaju što za pokazati u finalu i kako će se boriti za povijesni naslov prvaka do samoga kraja. Vrijedi istaknuti sjajnu osječku publiku koja je napravila odličnu navijačku atmosferu cijelu utakmicu u dobro ispunjenoj dvorani Gradski vrt. Biće samo malo odmora, a već u četvrtak slijedi 3. utakmica u Zagrebu. Kako god ona završila, 4. će se igrati u Osijeku opet sljedeću nedjelju. Biće to prava prigoda za još jednu vrhunsku odbojkašku predstavu i odličnu sportsku atmosferu. Sutra se obilježava Međunarodni dan džeza. Tim povodom u 10:30 ispred Osječkog kina Europe nastupit će Sakundala kvartet i Sing Song Swing, a nakon toga u 18:30 ispred Kulturnog centra zasvirat će Big Band Osijek. Uz to u 17:00 u Infocentru za mlade održat će se radionica Uđi u moje konversice. Danas je bilo poprilično toplo i sunčano, a hoće li se takvo vrijeme nastaviti idućih dana, doznaćemo iz prognoze vremena Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i vrlo toplo. Vjetar umjeren do jak jugoistočni i istočni. Jutarnja temperatura će se kretati od 9 do 12, a najviša dnevna od 24 do 27 Celzijevih stupnjeva. Utorak će u Osijeku i okolici biti sunčan. Puhat će umjeren do jak jugoistočni i istočni vjetar. Temperatura ujutro od 10 do 12, danju od 25 do 27 stupnjeva. Bioprognoza će biti povoljna. U srijedu će biti djelomično sunčano. U drugom dijelu dana će se naoblačiti, osobito kasno poslije podne i navečer, te postoji mogućnost za prolaznu kišu ili pljuskove s grmljavinom. Vjetar slab i umjeren, jugoistočni.
Jutarnja temperatura od 9 do 13, najviša dnevna između 23 i 26 Celzijevih stupnjeva. Četvrtak donosi umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mjestimično s kišom ili pljuskovima. Puhaće slab do umjeren jugoistočni vjetar. Temperatura ujutro od 11 do 14, danju između 20 i 24 Celzijeva stupnja. Poštovani gledatelji, prognoza vremena, stigli smo i do kraja večerašnjih vijesti. U nastavku programa pogledajte emisiju Argumenti, a od 20 sati i 5 minuta Bujicu. Hvala vam na pozornosti i želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.